Emily Bronte, Orkanski visovi, treće poglavlje. Dok me je vodila uza stube, preporučila mi je da zaklonim svijeću i da budem što tiši, jer njen gospodar ima čudan odnos prema sobi u koju me ona vodi i nerado ikoga pušta noćiti u njoj. Upitao je za razlog, nije ga znala. Odgovorila mi je da ona tu živi tek 2 godine, a kako se tu događaju tolike čudne stvari, prestala je biti radoznala. Odveć ošamućen da bih bio radoznao, zaključah vrata i pogledah unaokolo da vidim gdje je postelja. Cijel se namještaj sastojao od jedne stolice, ormara za odijela i velike hrastove pregrade s četvrtastim otvorima pri vrhu koji su izgledali kao prozore na kočijama. Priđoh pregradi, pogledah unutra i vidjeh da je to neka čudna vrsta starinske kočije, zgodno udešeni da se izbjegne potreba da svaki član obitelji ima posebnu sobu. U tom je malom pregradku daska prozora koji je bio obuhvaćen pregradom služila kao sto. Otvorih vrata na pregradi, uđoh sa zapaljenom svijećom, zatvorih ih i osjetih se sigurnim od Heathcliffa i svih ostalih. Na prozorskoj dasci na koju sam stavio svijeću bilo je nekoliko pljesnivih knjiga nagomilanih u jednom uglu. Daska je bila sva izrezana riječima urezanim u boju. Ali te riječi nisu bile ništa drugo do ime, napisano svakovrsnim slovima, velikim i malim. Katarina Earnshaw, koje je gdje bilo promijenjeno u Katarina Heathcliff, a gdje u Katarina Linton. U ravnodušnoj klonilosti naslonih glavu na prozor i nastavih čitati. Katarina Earnshaw, Heathcliff, Linton, dok mi se oči ne sklopiše. Ali one nisu počivali ni 5 minuta, kad su se blještava bijela slova pojavila iz mraka, jasno kao priviđenja. Zrak je bio ispunjen Katarinama. Prenem se da bih otirao to nametljivo ime i primijetim da je svijeća pala na jedan svezak stare knjige, i da zrak smrdi na gorilu teleću kožu. Ispravim svijeću i osjećajući se vrlo nelagodno zbog hladnoće i dugotrajne mučnine, sjednem i otvorim oštećenu knjigu na svom koljenu. To je bilo sveto pismo tiskano sitnim slovima. Strahovito je zaudaralo na plijesan. Na prvoj praznoj strani bilo je napisano vlasništvo Katarine Earnshaw. A ispod toga datum star četvrt vijeka. Zatvorih tu knjigu i počeh uzimati druge, jednu po jednu, dok ih nisam sve pregledao. Katarinina biblioteka sastojala se od dobro izabranih knjiga, čija je oštećenost svjedočila da su dosta upotrebljavane, doduše ne uvijek u svrhu kojoj su bile namijenjene. Teško da je i jedno poglavlje bilo bez komentara ili bar bez bilježaka nalika na komentar koji je pokrivao svaki prazan dijelić lista što ga je štampar bio ostavio. Tu i tamo rečence su bile odvojene, a ponegdje bilješke u obliku pravog dnevnika naškrabane nesigurnom djetinjom rukom. Jako sam se razveselio kad sam na vrhu jedne prazne stranice, koja je vjerojatno smatrana za veliku dragocjenost kad je prvi put nađena, ugledao odličnu karikaturu svog prijatelja Josefa, jednostavno ali vrlo uspjelo nacrtanu. U meni se odjednom probudio interes za tu nepoznatu Katarinu, te počeje čitati njene izblijedale hieroglife. Jedna strašna nedjelja, počinjao je uglomak ispod karikature. Željela bih da je otac ovdje. Henley je mrska zamjena. Njegovo ponašanje prema Heathcliffu je grozno. H i ja odlučili smo se pobuniti. Večera smo poduzeli prvi korak. Cijel dan lila je kiša. Nismo mogli ići u crkvu, ali je Joseph odlučio držati bogoslužje u sobi u potkrovlju. I dok su Henley i njegova žena uživali pored vesele vatre, gdje su sigurno sam radili sve samo nisu čitali Bibliju, Heathcliffu, meni i nesretnom sluzi naređeno je da uzmemo svoje molitvenike i popnimo se uza stube. Otišli smo u potkrovlje i sjeli jedno kraj drugog na vreću žita. Tu smo uzdisali, drhtali, nadali se da će i Joseph drhtati od zime, te da će tako radi sebe održati kratku propovijed. Uzaludna nada.
Služba je trajala tačno 3 sata, pa ipak je moj brat imao obraza uzviknuti kad nas je vidio da silazimo niz stepence. Šta, zar ste već gotovi? Nedjeljom uvečer bilo nam je dopušteno da se ranije igramo, samo pod uslovom da ne dižemo veliku buku. A sada je i najmanji smijeh dovoljan razlog da nas pošalju u odvojene uglove. Vi zaboravljate da vam je gospodar ovdje, kaže tiranin. Uništit ću prvo kome naljuti. Zahtijevam potpuni mir i tišinu. Derane, jesi li to ti učinio? Frances, draga, povuci ga za kosu kad prođeš kraj njega. Čuo sam ga da pucketa prstima. Frances ga srdačno povuče za kosu, a zatim ode i sjedi mužu na koljenu. Onda su se kao dvoje djece ljubili i govorili besmislice satima i satima. Glupo vrbljanje kojeg bi se trebalo stidjeti. Mi smo se pokušavali udobno smjestiti koliko je bilo moguće u luk ormara. Tek što sam bila stavila naše pregačice i objesila ih kao zavjesu, najeđe Joseph iz staje da nešto upita. Strgne moju zavjesu, čušne me i zakriješta. Gospodar je tek pokopan, nedjelja još nije prošla i riječi svetog pisma još su vam u ušima, a vi se usuđujete igrati i šaliti. Sram vas bilo. Sjedite, ne valjala, dječurlio. Ima dosta dobrih knjiga kad biste ih htjeli čitati. Sjedite i razmišljajte o svojim dušama. Nakon što je to rekao, naredi nam da sjednemo tek tako kako bismo mogli bi pri svjetlu slabog plamena daleke vatre vidjeti tekst glupih knjiga koji nam tutnu u ruke. Nisam to mogla izdržati. Uzeh otrcanu knjigu za korice i bacih je u šteneru izjavljujući da mrzim dobru knjigu. Heathcliff gurnu svoju na isto mjesto. Nastade vika. Gospodine Hindley, povika naš vjeroučitelj Joseph. Gospodine, dođite ovamo. Gospodica Cathy je otrgla i korice od krune spasenja duše, a Heathcliff je udario šakom u prvi dio širokog puta k propasti duše. Strašno je što dopuštate da se tako ponašaju. Stari bi ih propisno izudarao, ali on je otišao. Hindley pojuri iz svog raja kraj ognjišta, ščepanac za jedno za ovratnik, a drugo za ruku i odvuče u kuhinju gdje Joseph izjavi da će nas đavo zasigurno odnijeti. I tako utješeni povučemo se odvojene čoškove čekati njegov dolazak. Uzela sam knjigu i bočicu tinte s police, odškrinula kućna vrata da bih dobila svjetlo i evo već je 20 minuta kako se lijepo zabavljam pišući, ali moj drug nestrpljiv predlaže da uzmemo mljekarčino grtač i da zaštićeni njime trčimo malo po pustari. Dobar prijedlog. I onda kad mrzovoljni starac dođe, možda će vjerovati da se njegovo proročanstvo obistinilo. Ne može nam biti hladnije i vlažnije na kiši nego što je ovdje. Mislim da se Catherine natječala s Heathcliffom. Sljedeća njena rečenica skrenula je na drugi predmet i njeno je raspoloženje postalo tužno. Nisam ni sanjala da ću se zbog Hindlijeva postupka toliko rasplakati, pisala je. Glava me to tako silno boli da je ne mogu držati na jastuku, a ipak ne mogu prestati plakati. Siroma Heathcliff. Hindley ga naziva probisvijetom, ne dopušta mu da sjedi s nama, niti da ikad više jede s nama. Kaže da se ja i Heathcliff ne smijemo više igrati zajedno i prijeti da će ga istjerati iz kuće ako prekršimo njegovu naredbu. Krivi našeg oca, kako se samo usuđuje, što je sa H postupao odveć popustljivo i kune se da će mu on pokazati gdje mu je pravo mjesto. Počinjem dremati nad tamnim listom. Oči mi prijeđoše iz rukopisa na tiskani dio. Vidio crven ukrašen naslov. 70 puta 7 i prvi poslije 490. grijeha. Pobožna propovijed koju je prečasni James Branderham održao u Gimerdensauškoj kapeli. I dok sam se polusanjivo pitao šta li je James Branderham rekao o toj temi, zavali se u postelju i usnuh. Ali, nažalost, loš čaj i loše raspoloženje mi svoje posljedice. Jer šta bi mi drugo moglo prouzročiti tako strašnu noć? Otkako sam sposoban za patnju, ne sjećam se ni jedne i druge koja bi se mogla usporediti s ovom. Počeo sanjati gotovo i prije nego što sam prestao biti svjestan mjesta na kojem sam se nalazio.
Sanjao sam da je jutro i da se vraćam kuće sa Josephom kao vodičem. Snijeg je bio dubok nekoliko stopa na našem putu i dok smo polako išli naprijed, moj je saputnik dosađivao neprestanim prikorima što nisam ponio sa sobom hodočasnički štap. Govorio mi je da nikada neću uspjeti ući u kuću bez njega i hvali se omahao svojom teškom batinom koju je zvao hodočasničkim štapom. Za trenutak pomislih da je besmisleno tvrditi kako će mi trebati takvo oruđe da bih ušao u vlastiti stan, ali mi tada prolete kroz glavu nova misao. Pa ja i ne idem onamo, mi smo pošli na put da bismo čuli čuvenog Jamesa Branderhama koji će propovijedati o tekstu 70 puta 7. I neko od nas, Joseph, propovjednik ili ja, učinio je prvi poslije 491. pa je imao biti javno raskrinkan i izopćen iz crkve. Stigo smo u kapelu. Ja sam zaista bio prošao kraj nje 2-3 puta za svoji šetnji. Nalazi se uval između dva brda, ali je to dosta uzdignuta uvala blizu neke močvare za čije tresetno blato kažu da služi kao vrlo dobar balzam za nekoliko leševa što leže u njemu. Krov je još bio čitav, ali kako je svećenikova plaća bila samo 20 funti godišnje, a kuća s dvije sobe prijetla da uskoro postane kuća s jednom sobom, nijedan svećenik nije htio preuzeti dužnost župnika, pogotovo zbog toga što se govorilo da bi ga njegova pastva radije ostavila nego što bi mu povećala uzdržavanje i za jednu paru iz vlastitih džepova. U mom snu, James je imao veliku pažljivu pastvu i propovjedao je. Gospode Bože, kakvu propovijed, podijeljenu u 490 dijelova, od kojih je svaki bio potpuno ravan običnoj propovjedi s propovjedaonice i svaki je razmatrao poseban grijeh. Grijeh je sve našao, ne znam, on je na osobit način tumačio taj tekst. Činilo se potrebnim da čovjek učini drukčiji grijeh u svakoj prilici. Ti su grijesi bili vrlo neobični, čudni prijestupi koji mi nikad prije nisu ni na um padali. Tam je propovjed postajala sve dosadnija. Vrpolio sam se, zijevao, drijemao, budio se, štipao se, bockao, trljao oči, ustajao, sjedao i gurkao Josefa da mi kaže hoće li se ta propovjed ikad svršiti. Bio sam osuđen da je slušam cijelu do kraja. Napokon je došao do prvog poslije 491. U tom trenutku dođe mi iznenadno nadahnuće. Osjetih se pobuđenim da ustanem i okrijem Jamesa za grijeh koji nijedan kršćanin ne treba oprostiti. Gospodine, uzdahnuh, sjedeći ovdje među ova četiri zida, bez prekida sam izdržao i oprostio 490 poglavlja vaše propovjedi. 70 puta, 7 puta, uzimao sam svoj šešir i spremao se da odem. 70 puta, 7 puta, vi ste me bezrazložno prisilili da ponovno sjednem. 491. put je odveć. Drugovi, mučenici, naprijed na njega. Svucite ga i smrvite u atome. Da ga mjesto koje ga zna više ne zna. Ti si taj, povika James poslije svečane stanke i nagnu se preko svog jastručića. 70 puta, 7 puta ti si zijevajući iskrivio svoje lice. 70 puta, 7 puta posavjetovao sam se sa svojom dušom. Gle, ovo je ljudska slabost. Treba je također oprostiti. Prvi poslije 491. je došao. Subraću, izvršite nad njim što je pisano. Tako učastimo i svi njegovi sveci. Čim izgovorio te riječi, cijel skup mašući svojim hodočasničkim palcama, složno jurno na mene i ja, kako nisam imao nikakvo oruđe da ga podignem u samoodbranu, počnem se koškati s Josephom, svojim najbližim i najljučijim napadačem da bih mu oteo štap. U tiskanju gomile nekoliko batina se ukrsti. Udarci namijenjeni meni paduše na druge glave. Uskoro je cijela kapela odjekivala od udaraca i protuudaraca. Svaki je čovjek dizao ruku protiv svog susjeda. I Branderham, ne želijeći ostati neaktivan, izlijevao je svoju revnost u pljusku glasnih udaraca od daske propovjedaonice, koje su tako odjekivale da me to najposlije na moju neizrecivu radost probudilo.
A šta se doista dogodilo što je sugeriralo tu silnu gungulu? Šta je igralo Jeepsu ulogu u toj vrevi? Samo jedna grana jele koja je dodirivala rešetkasti kapak na mom prozoru i čije su šišarke udarale u prozore dok je vjetar hujao. Za trenutak sam osluškivao u sumnji, ali čim sam otkrio narušavatelja mira, okrenuo sam se na drugu stranu, zaspao i opet počeo sanjati još neugodniji san, ako je to uopšte i moguće. Ovaj put sam znao da ležim u hrastovoj pregradi i jasno sam čuo oluju i vijavicu. Također sam čuo kako jelova grana lupka u prozor i pripisivao sam to lupkanje pravom uzroku. Ali mi je ono toliko smetalo da ga odlučih zaustaviti, ako je moguće, te kako se meni činilo, ustadoh i pokušah otkvačiti kapak. Ali je kuka bila zabijena za zasun. Tu okolnost primijetio sam dok sam još bio budan, ali sam je zaboravio. Ipak moram zaustaviti to lupanje, promrmljam. Probijem okno šakama i gurnem ruku da uhvatim tu nesnosnu granu. Ali umjesto nje, moji prsti stegnuše prste, male, ledeno hladne ruke. Užas strašnog sna sveg me obuzi. Pokušao trgnuti ruku, ali ju je ona ruka držala i jedan žalostan glas zajeca. Pusti me unutra, pusti me unutra. Ko si ti? Upitao, boreći se da oslobodim svoju ruku. Katerina Linton, odgovori drstav glas. Zašto sam mislio o prezimenu Linton? Čitao sam Earnshaw umjesto Linton bar 20 puta. Došla sam kući, bila sam izgubila put u pustari. Dok je taj glas govorio, nejasno nazrije djetinje lice koje je gledalo kroz prozor. Strah me učini okrutnim, te kad vidjeh kako je moj pokušaj da se oslobodim toga stvora uzaludan, povukoh njegov ručni zglob na razbijeno okno i počeo ga trljati tamo vamo o staklo dok krv nije počela curiti i natapati posteljinu, ali to stvorenje i dalje je tugaljavo molilo. Pusti me unutra! I još me uvijek čvrsto držalo za ruku, što me je dovodilo gotovo do ludila zbog straha. Kako mogu? Najzad rekoh. Pusti ti mene ako hoćeš da te pustim unutra. Prsti popustiše i ja brzo uvukao svoju ruku kroz rupu, užurbano naslagah knjige u obliku piramide prema rupi i začepih uši prstima da ne bih više slušao tu žalosnu molbu. Činilo mi se da sam ih držao začepljenim više od četvrt sata, ali čim sam počeo opet slušati ono tužno zapomaganje, i dalje se čulo. Odlazi, viknuh. Nikad te neću pustiti unutra, pa makar molila 20 godina. Pa već ima 20 godina, jadikovao je glas. Beskućnica sam već 20 godina. Začu se slabačko struganje izvana i gomila knjiga pomakne se kao da je neko gurno unutra. Pokušavam skočiti, ali ne mogavši maknuti nijednim udom, izbezumljen od straha glasno viknem. Na svoje iznenađenje opazim da uzvik nije bio samo san. Užurbani koraci pridružaše i vratima moje sobe, nečija jaka ruka otvori i svjetlo prodre kroz četvrtaste otvore u vrhu pregrade. Sjedio sam u postelji još drhteći od straha i brisao znoj iz čela. Onaj koji je ušao, činilo se, zastao je, počeo je mrmljati nešto sam sa sobom. Najposlije poluglasno upita kao da nije očekivao nikakav odgovor. Ima li koga tu? Smatrao sam da je najbolje ako priznam svoju nazočnost, jer sam prepoznao Heathcliffov glas i plašio sam se da će početi pretraživati ako se ne javim. S tom namjerom ustanem i otvorim pregradu. Neću lako zaboraviti posljedice toga svog postupka. Heathcliff je stajao blizu ulaza u košulji i pantalonama, svijeća mu je kapala preko prstiju, a lice mu je bilo bijelo kao zid iza njega. Na prvi škrip hrastove pregrade trgnu se kao od udarca munje, svijeća mu ispade iz ruke, a bio je tako uzbuđen da ju je jedva podigao. To je samo vaš gost, gospodine, uzviknuh, želeći ga poštijediti poniženja da i dalje pokazuje svoj kukavičluk. Dogodilo mi se, nažalost, da spavajući glasno jauknem zbog strašnog sna koji sam sanjao. Žalim što sam vas uznemirio. A grom vas ubio, gospodine Lockwoode. Kamo sreće da ste u... Počni moj domaćin stavljajući svijeću na stolac jer je nije mogao držati u drhtavoj ruci. Ko vas je doveo u ovu sobu? Nastavi zabadajući nokte u dlanovi i škrčući zubima da bi savladao grč u vilcama. Ko?
kogod to bio, trebao bi ga odmah istjerati iz kući. Vaša služavka, Zilah, odgovorih mu silazeći iz postelje i brzo se odijevajući. Nemam ništa protiv toga da to učinite, gospodine Heathcliffe. Ona je to potpuno zaslužila. Mislim da je htjela dobiti još jedan dokaz i to na moj račun, da ovo mjesto posjećuju duhovi. Pa eto, ono obiluje duhovima i vampirima. Niko vam neće zahvaliti na spavanju u takvoj jazbini. Šta želite time reći, upita Heathcliff, i šta to činite? Ležite i prespavajte kad ste već ovdje, ali za ime Boga ne ponavljajte onaj strašni jauk. Ništa ga ne bi moglo opravdati osim kad bi vas neko klao. Da je mala vještica ušla kroz prozor, ona bi me vjerovatno udavila, odgovorih. Ne namjeravam se ponovno izložiti programa vaših gostoljubivih predaka. Je li vam prečasni James Branderham bio rod s majčine strane? A ta đavolca Katerina Linton ili Earnshaw ili kako se već zvala, sigurno je bila nestalna srca, nevaljala mala duša. Rekla mi je da hoda po zemlji 20 godina. Pravedna kazna za njene smrtne grijehu, to sam siguran. Tek što izgovorih te riječi, sjetih se Heathcliffove veze s Katerininim imenom u onoj knjizi. Bio sam i potpuno zaboravio dok se sad ponovno ne sjetih. Pocrvenje zbog svoje nepromišljenosti, ali bez ikakvog drugog znaka da sam svjestan uvrede koju sam mu nanio požuri dodati. Moram priznati, gospodine, da sam proveo prvi dio noći u tu opet zastanem. Namiravao sam reći u čitanju ovih starih knjiga, ali se sjetih da bi to otkrilo moje poznavanje njihovog ne samo štampanog, nego i pisanog sadržaja. Te mjesto toga rekoh. U čitanju imena urezanog u prozorskoj dasci. Monotono zanimanje za koje sam računao da će mi pomoći da zaspijem, kao što bi brojanje ili... Šta želite postići time da mi tako govorite, zagrmi Heathcliff s divljačkom žestinom. Kako se usuđujete vi pod mojim krovom? Bože, poludio je kad tako govori i bijesno se lupi po čelu. Nisam znao da li da se bunim zbog njegove riječi ili da nastavim sa svojim objašnjenjem. Ali se on domio tako duboko uzbuđenim da se sažalih i nastavih mu govoriti o svojim snovima. Uvjeravao sam ga da nikad nisam čuo ime Katerine Linton, ali to što sam ga pročitao nekoliko puta proizvelo je dojam koji se personificirao kad se moja mašta oslobodila kontrole mog razuma. Heathcliff se bio polako primakao do postelje, dok sam ja govorio i kad je najzad sjeo na nju, bio sam gotovo skriven, te sam ga jedva mogao vidjeti. Ali sam po njegovom nepravilnom i isprekidanom disanju zaključio da se bori kako bi savladao neki odveć snažan osjećaj. Ne želeći mu pokazati da sam svjestan njegove unutrašnje borbe, nastavi se odijevati pravići priličnu buku, a zatim pogledao u sat i glasno rekao samom sebi. Nema još 3 sata. Mogao bi se zakleti da je 6. Vrijeme ovdje sporo protiče. Sigurno smo otišli na spavanje u 8. Liježem uvijek u 9 sati zimi, a ustajem u 8, reče moj domaćin uz težak, prigušen uzdah i sudjeći po pokretu sjene i njegove ruke, otre suzu soka. Gospodine Lockwoode, doda, možete ići u moju sobu, samo biste smetali ako biste tako rano sišli dole, a vaše djetinje i stenjanje otjeralo je moje spavanje do đavola. I moje također, odgovorih. Šetat ću po dvorištu dok ne svane, a onda ću otići. I ne morate se bojati da ću vam opet dosađivati svojim posjetima. Sad sam potpuno izliječen od traženja zadovoljstva u društvu, bilo u selu ili u gradu. Razuman čovjek treba biti sam sebi dovoljan. Divno bi to društvo bilo, promrmlja Heathcliff. Uzmite svijeću i idite kamo hoćete, ja ću vam se uskoro pridružiti. Samo nemojte ići u dvorište, psi su odvezani. A u kući juna čuva stražu onda i ne možete šetati samo po stepencama i hodnicama, ali odlazite. Ja ću doći za 2 minute. Poslušao ga i iziđo iz sobe, ali kako nisam znao gdje vodi usko predsoblje, nisam se udaljavao.
Stajao sam nepomično, te sam je nehotice bio očevidac praznovjera mog domaćina, koje je čudno protivriječilo njegovoj prirodnoj razboritosti. Stao je na postelju i silom otvorio prozorsko krilo, a zatim udario u strastven, neubuzdan plač. Uđi, uđi, jecao je. Keti, dođi. Ah, dođi, dođi još jednom, a, dragano, srca moga. Čuj me bar ovaj put, Katerino. Priviđenje je pokazivalo uobičajenu narav priviđenja. Nije davalo nikakva znaka života, ali snijeg i vjetar jurnuše unutra, dopriše čak i do mog mjesta i ugasiše svjetlo. Toliko je bilo patnje u izljevu žalosti koji je pratio ta luda zazivanja, da zbog sažaljenja nisam ni shvatio svu njegovu ludost. Povukao se pomalo ljut što sam uopšte slušao i nezadovoljan što sam ispričao svoj besmisleni i strašni san koji je prouzročio tu bol. Iako nisam mogao shvatiti zašto se moj san tako duboko domio Heathcliffa. Oprezno siđu u prizemlje i nađu se u kuhinji gdje na plamičku vatre, čiji je žar bio brižljivo skupljen, zapali svoju svijeću. Ništa se nije micalo osim šareno-sivog mačka koji se bio izvukao iz pepela i pozdravio me mrzomoljnim mjaukanjem. Dvije klupe u obliku luka gotovo su zagrađivale ognjište. Ispruši se na jednu, a mačak se popije na drugu. Obojica zadrijema smo prije nego što nas je iko došao uznemiriti u našem skloništu. Ali uskoro siđe Joseph spuštajući se s teškom mukom ljestvama koji su se gubile kroz vratašca u stropu. Bio je to, mislim, ulaz u njegovu potkrovnu sobicu. Baci mračni pogled na plamičak koji sam bio raspalio pomoću grančica, otjera mačka s klupe, sjede na prazno mjesto i poče puniti duhanom svoju veliku lulu. Moju prisutnost u njegovom svetištu očevidno je smatrao tolikim bezobrazlukom da nije mogao kazati ni riječi. Šutke je prinio lulu usnama, prekrižio ruke i počeo pušiti. Pustio sam ga da mirno uživa. Nakon što ispusti i posljednji oblačić dima, duboko uzdahnuo, diže se i ode isto tako ozbiljno kao što je i došao. Zatim se začuše i gipki koraci. Otvorih usta za dobro jutro, ali ih opet zatvorih. Nije mi se pružila prilika za pozdrav jer je Hareton Enshaw čitao Sotto voce, upao glasa svoje molitve koje su se sastojale od psovki upućenih. Svakom predmetu koji bi dodirnuo dok je u jednom uglu tražio lopatu da bi napravio prtinu kroz snijeg. Pogledao je preko klupe šireći nosnice i bio isto tako malo sklon izmijeniti pozdrave sa mnom kao i sa mojim prijateljem mačkom. Zaključio sam po njegovim pripremama da je izlaz dopušten te napustih svoj tvrdi ležaj i pođo za njim. On to primijeti, pa krajem lopate udari unutrašnja vrata i nerazgovjetnim me mrmljanjem obavijesti da tuda moram krenuti ako želim napustiti to mjesto. Vrata su vodila u kuću gdje je Šenskadija već bila u pokretu. Zilah je golemim mijehom raspirivala vatru, a gospođa Heathcliff je, kliječići pored ognjišta, čitala knjigu pri svjetlu plamena. Rukom je zaklanjala oči od topline i činilo se da je posve zadubljena u čitanje. Prekidala je samo da bi prekorila služavku jer ju je obasipala iskrama, ali da kad kad odgurne psa koji je nasrtljivo gurao njušku u lice. Iznenadih se kada to vidio Heathcliffa. Stajao je pored vatre, leđima okrenut meni i završavao burnu scenu na račun jadne Zilah, koja je povremeno prestajala raditi kako bi gužvala kraj svoje pregače i ljudstvo uzdisala. A ti nedostojna, viknuo je kad sam ušao, obraćajući se svojoj snahi i upućujući epitet koji nije ništa gori nego guska ili ovca, ali koji pisci obično označavaju crticom. Eto, opet se baviš svojim besposlačarskim trikovima. Drugi barem zarađuju hljeb koji jedu, a ti živiš od moje milostinje. Ostavi te svoje gluposti i radi nešto. Platit ćeš mi što me mučiš time da si mi neprestano pred očima. Čuješ li, prokleta babuskaru? Ostavit ću svoje gluposti jer ste kadri natjerati me na to ako i odbijem, odgovori mlada dama. Zatvori knjigu i baci je na stolac.
Ali neću raditi ništa osim ono što me je volja, pa makar vi umorili jezik od psovanja. Heathcliff podiže ruku, ali se ona brzo izmakne jer je očito dobro poznavala njezinu težinu. Ne želeći posmatrati tu borbu koja bi bila nalik na borbu između mačke i miša, brzo istupih naprijed kao da se želim ogrijati kraj ognjišta i kao da nisam ni primijetio njihovu svađu. Oboje su bili dovoljno pristojni da prekinu daljnja neprijateljstva. Heathcliff stavi svoje šake podalje od iskušenja u džepove. Gospođa Heathcliff načubi usne, ode i sjede na jedan podalji stolac gdje je ostala pri svojoj riječi igrajući ulogu nepomičnog kipa sve vrijeme dok sam ja bio tu. Nisam dugo ostao. Odbio sam dočekovati s njima i na prvi znak zore iskoristio priliku da pobjegnem na svježi zrak koji je sada bio čist, miran i hladan kao led. Moj mi kućovlasnik doviknu da stanem prije nego što sam stigao do kraja vrta i ponudi se da me isprati preko pustari. Bilo je dobro što je to učinio jer je cijela brdska strana bila jedan valovit bijeli okean. Ali izbočine i udubljenja nisu odgovarali neravninama zemljišta. Mnoge su rupe bile potpuno ispunjene snijegom, a gomile otpada kamenoloma potpuno izbrisane sa zemljopisne karte koja mi je ostala u pameti od jučerašnje šetnje. Jučer sam bio opazio na jednoj strani puta na razmacima od 6 do 7 koraka red uspravnog kamenja koji je išao cijelom dužinom pustari. To je kamenje namješteno i okrećeno da bi služilo kao putokaz u mraku i za velikog snijega kad se duboke močvare ne razlikuju od tvrdog puta s čije se obje strane nalaze. Ali osim prljavih tačaka koji su izbijale tu i tamo, ovdje onde, svaki je njihov trag bio iščeznuo. Te me je moj saputnik morao često pominjati da idem desno ili lijevo kad sam mislio da idem baš po putu. Usput smo malo razgovarali. Kad smo stigli na ulaz u Traškrovski park, on zastane i reče da odatle neću moći pogriješiti. Naše opraštanje je ograničilo se na brzo kimanje glavom, a zatim sam produžio uzdajući se u svoje pamćenje puta, jer čuvareva kuća još nije bila nastanjena. Udaljenost od ulaza u park do ograničenja iznosi 3 km. Mislim da sam je pretvorio u 4 gubeći put među drbećem i zapodajući do vrata u snijeg. A to je nezgoda za koju znaju šta znači samo oni koji su je iskusili. Posle svih lutanja i nezgoda, napokon stigoh kući baš kad je sat otkucavao 12. Što znači da je moj put trajao gotovo isto toliko sati koliko ima kilometara uobičajenim putem od Orkanskih visova. Moja domaćica i njeni pratioci pohitaše da me dočekaju. Burno i uzbuđeno izjaviše da su već bili izgubili svaku nadu jer su mislili da sam stradao prošle noći. I već su se bili počeli dogovarati da krenu u potragu za mojim mrtvim tijelom. Zamolio sam ih da se umire sada kada vidi da sam se vratio i prozebao do kosti i odvukao se polako uz stepenice. Presvukao sam se u suhu odjeću i 30 ili 40 minuta šetao gore dole po spavačoj sobi da bih povratio toplinu tijela. Zatim sam otišao u radnu sobu, tako umoran da gotovo nisam bio kadar uživati u veseloj vatri i u vrućoj kafi koju mi je posluga pripremila da bih se okrijepio.